isključivo iz političkih razloga. Samo slijepcu može biti, ne jasno zašto se tako. Tu smo šli protestirati politički protiv vlade, vlada je čovječe. Ok, onda vas tako gleda. I gleda vas kao zabrinute građane, u mrtvom strahu, u male vatice, koja nije nikakav lijek, nije nikakav cjepivo, nikakav prođe, hops, ima li nema COVID. Vatica koja traje polasi kod svi ti junaci, kojima je što? Premijer vrski neprijatelj u vanjskim dvorima, kojima država uskraćuje ovo i ono. To je sve nonsens. To su sve laži. Ja ne znam ko, ko išao u školu, može uopće povjerovati. Ako neko ima svjetonazorski problem, ideološki problem, najvažnije zdravstveni problem, da ne treba sve bilo ok, mi to poštujemo. Ako je mogućno da radiš sve što će raditi ovi drugi, samo se moramo da se stavlja. I ovdje da kada alternativa ovdje za cijepin? Alternativa u gidanju malo posebno. Malo kako se rekao vaši kolege, dakle mi smo stava, ja sam osobno stava, da obvezno cijepljenje ne treba, a da je velika većina ljudi razumna racionalna odgovor. Mi ih poštujemo. Mi od njih dobijemo povjerenje. Pa nismo dobili povjerenje da kažemo evo umrite svi. Dobro, da se vratimo nazad na ove zakone, kažete napredujemo, ali COVID potvrde su već u upotrebi i tek će se sada smišljati način kako da se kazne one koji se neće ni testirati, ni cijepiti. To ste mi otišli na narod, ne znam uopće kako je takva jedna moja rečenica, dakle ja kad sam na vladi govorio za njih. Dakle, ja hoću kazniti. Čelno, jedinica lokalna i pomoćna samoupravna ja. Znači, na meni zakon koji potiče na cijepiti. Poziva na nekoga, nekoga to recimo čelnih ministarstva, čelnih nekog tijela, neke javne ustanove, koji će reći, ok, vrijedi u Hrvatskoj, ne vrijedi kod neke. To mi je. To, mislim, to moramo suzati. Pa dobro, ste to trebalo da ne napraviti? Ili niste uopće očekivali tako? U normalnim okolnostima vi očekujete kontribuciju svakoga da se bori protiv bolesti. Točno. I da zaštiti svoje građane. Imate pametnjaka koji će reći, ok, možda vrijedi u Zagrebu, možda vrijedi u Splitu, možda vrijedi u Rijeci, možda vrijedi u Osijeku, ali ne. U Primoštenu, Sinju, u Čabru, tamo korona nema. Ne smije korona od straha, znači virus, čim vidi bulja, on mrtav od straha uteče u Prim. Jel, kad dođe u Čabar i onda pobjegne u Sloveniju, to je blizu slovenska granica. Znači, on neće ići kroz živozidaša, nego će ovdje ići u Sloveniju. Razumite, a u Primoštenu, on umori, znači. Znači, to je, mislim, vi se smijete li ja. Mi s tim imamo posla. Imamo posla sa politikantima koji vidiku na vidiku loza način nastoje minirati mjere koje radimo u zaštiti građana. Ali to nailazi na plodno tlo. To očigledno nailazi na plodno tlo. Mi ćemo tumačiti svoje, a nadoći će ljudi. Pa mislite li da tumačite na krivi način, jer očigledno je da ta poruka ne dolazi do određenog kraja. To ste mi jedan put pitak. Ja govorim hrvatski, govorim čak i na slovenišćini ovdje, i na engleskom, i na francuskom, i na taranskom, i na njemačkom, i na kineskom. Ovo je stalno jedno te isto, temeljem odgovornosti, zadaća na prednosti. A, dok nemamo cijepiva, idemo sa epidemiološkom mjerom. Kad imamo cijepivo, uzmite cijepivo. Oni koji se nećete cijepiti, evo vam test, pa se testiramo. Dakle, idemo, nema gdje to baš tako kako cijepiti. Što bi to mi trebalo učiniti? Što da plešem, da kažem Pfizer je super, Moderna je super, umjeti svi treći dozu, što baš treba? Pa, kažemo da vas ljudi očigledno ne čuju, barem dio njih. Bez obzira koliko vi to ponavljate, možda nemaju povjerenja u vas, u stožer. Zašto ne imaju povjerenja? Zašto? Kako je? Čija je to teza, nemaju povjerenja? To je teza prosvjednika koji su bili na prvom. Točno, za vam kažem, ko je taj koji to tezu plasira? Političke stranke koje su oporene. Skupine koje bi htjele biti na vlasti. Dakle, vi ne vidite nikakvo. Ljudi koji koriste smrt ljudi od COVID-a da pričaju gluposti. Znači, junaci koji su se prepali vatice. Znači, mi govorimo o tome da su oni mogu malo da vrijeme. Da je vrijeme simulativno. Mi o tome govorimo. Ako oni to ne razumiju, ja ću reći. Čega se bojite? Što je to u testu invazivno? Šta će vam se dogoditi? Pogledajte, evo kad biste ovdje napravili test, koliko se vas ovdje testira. Ne znam, nema nikoga ko se nije testirao i živi i zdravi. I ništa ga ne boli. Pa će, čekaj, ništa ne košta. Tako da mi ćemo svoje, oni će svoje. A bi jedan pa točak, jer predsjednik kaže da njemu niko gore neće moći doći kontrolirati, jesu li se njegovi zaposlenici u uredu njegovom testirali ili ne. Njega Ustav štiti, ali tajnika i predsjednik gore da ne. Jeste li pratili da... Kako ćete to kontrolirati? Pa što, po čemu bi bio uvijek predsjednik predsjednik? Jeste li pratili samo to, situaciju u Našicama, danas nova epizoda u odnosu
Janša, kako komentirate to što se danas dogodilo, čudna situacija gdje je ministarstvo pozvalo novinare, predsjednik kaže novinari nisu tu potrebni ili dobrodošli, kako god. I je li Mario Ivanović još uvijek siguran u pogledu ovih afera koji izlaze u Hrvatskoj? Pa što je to? Pa je vezano uz situaciju da ima, da je dobio na korištenje veći stan radi obitelji, a s druge strane je prima i naknadu za život od obitelji. I situacija sa zrakoplovom, vojnim zrakoplovom, taj cijel koji kako se vozio. Znači šta, ja sam sad malo samo vidio, nisam imao vremena da slušao i drugo to su koje su se tamo sam prijavljeno, to nije realno, da u mom životu ritmu, počinio i papitita, treba mi vremena da slušati. Zato gledam nekakve pice. Ja recimo nemam pojma da Banožić tata ima vikendicu u pisni. Znači imate nekoga koji ima toliko slobodnog vremena. I toliko nekakve svojih doušnika, vrednivača. Nemam pojma uopće kako je to mreža informacija. Da prate gdje čiji tata ima vikendicu, gdje čija žena radi i gdje je neko zaposlen na poslovnom osiguranosti. Dakle, možda je to javno shvatiti. Pošto imam cijeli okvir saznanja i informacije koje se negdje kumuliraju i koje se onda koriste u tim kampiranjima pred medijima. Sve što se uopće bilo nešto? Ne znam. Kontingent vojske išli. A ko je? Šta je bilo tamo? Šta je bilo bitno reći o Našicama? O Našicama treba reći kao što sam ja bio prošlo tjedan u Našicama. To su, da smo osjetili, peti kontingent, koji će sada zamijeniti 36. gdje smo pojačali nazočnost i broj hrvatskih vojnika, to su Balasijani koji rade fantastični posao u njihovim operacijama. U Kosovo da sada šaljemo novu, to veliki broj, preko 130 naših vojnika, mi da ćemo na taj način dobiti